Kako bi mogli izgledati i oblici i antioblika? Odgovor na tu kompleksnu temu nudi slikar Jure Labaš u Zagrebačkom muzeju suvremene umjetnosti. Jer Labaš je i nakon 5,5 desetljeća umjetničkog djelovanja još uvijek istraživač oblika, antioblika i novih mogućih svjetova. Akademski slikar i kipar Jure Labaš, jedan od doajena hrvatske likovne scene, na svojoj novoj izložbi Oblici i antioblika u Muzeju suvremene umjetnosti u Zagrebu stručnoj i široj javnosti predstavio je samo jedan manji dio radova iz svojeg bogatog stvaralačkog opusa po izboru povjesničara umjetnosti i likovnog kritičara kustosa Tihomira Milovca. A jedna je od glavnih zadaća muzejskih institucija i kustosa upravo predstaviti publici umjetnost svojega vremena, preispitivanje vrijednosnih sustava stvaranih u prethodnim razdobljima, potom usporedba umjetničkih postignuća na nacionalnoj razini, te redefiniranje postojećih uvjerenja, kao i dekanonizacija fenomena vizualnih umjetnosti. Zato je ova izložba intrigantnija, jer kao što znamo, Labaševo je mjesto u prostoru hrvatske umjetnosti proteklih 5,5 desetljeća najčešće bilo omeđeno postupcima od informela do popularne umjetnosti, uključujući eksperimente s nadrealizmom te u novim dijelima i s naznakama oblika siromašnije umjetnosti. U novije vrijeme, kako piše likovni kritičar Tihomir Milovac, Jure Labaš u slikarstvu favorizira crtež i metodu kolažiranja, nekada slikajući klasičnim tehnikama, a odnedavno kolažirajući različite predloške, najčešće stranice ilustriranih časopisa te različite kvalitete papira i ljepenki. Neke novije serije radova Labaš smješta u krugove i sfere koji su mu se pokazali zahvalnim oblicima u slikarstvu kao i kad kipari. Posebno su se ti oblici prirodno uskladili s najnovijim izvedbama u neočekivanom materijalu i tehnici pletenog šiblja, dok ogledala, gotovo u pravilu, uz svako njegovo umjetničko djelo unose elemente psihoanalize i jedan su mu od konstruktivnih elemenata u istraživanju fenomena trodimenzionalnosti, ekstenzije i neizbježne borbe s gravitacijom. U posljednjih nekoliko godina Jure Labaš je učinio na stotine kolaža kao predloške i skice sa namjerom da ih jednom izvede u velikom formatu, a zamišlja ih kao dikromatske slike na sirovom platnu i to u velikim dimenzijama. Otprije su Labaševe boje crna i crvena, upravo one koje se simbolički pripisuju anarhističkom duhu, onome koji se ne miri s prosječnošću i kanonima, koji se protivi normativnom društvu, ali koji uvijek poštuje i potiče slobodu drugoga. Takav duh i neiscrpna energija koju Labaš nosi vidljivi su u njegovoj dugovječnoj karijeri i stvaralaštvu, te je upravo to bio i jedan od glavnih pokretača postavljanja ove izložbe, predstavljanje u formi antiizložbe, čiji sam format kao kustos definirao slijedeći upravo Labašev izmjenični postupak stalnog afirmiranja, odnosno poništavanja oblika. Rezultat se ogleda u ostvarenju antioblika, konstatira u svom osvrtu na ovu izložbu povjesničar umjetnosti Tihomir Milovac, što u konačnici jest umjetničko postignuće slikovnog govora Jure Labaša bez slike i obsesivnog traženja prolaza u gustom i neprohodnom prostoru treće dimenzije.